Potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, uvaženi državni tajniče sa suradnicom, evo u ime Kluba HSS-a i Demokrata mogu reći da ćemo i mi podržati ovaj prijedlog zakona jer HSS i ja osobno uvijek podržavamo zakonske prijedloge koji idu u pravcu da se poveća životni standard naših građana, pogotovo majki, rodilja, obitelji koji evo dobivaju prinove u obitelji, koji imaju tu sreću da dobivaju dijete u obitelji, sigurno da ta naknada treba biti i veća i da je situacija u Hrvatskoj takva, da nam je demografska situacija takva, da nam je problem iseljavanja i problem više umrlih nego rođenih jedan od ključnih problema i da se ova Vlada kroz strateške mjere trebalo odrediti i prije prema ovom problemu, odnosno tražiti rješenja jer ključno je pitanje zašto ako se već išlo za ovim, a tražilo se od svih, iz svih regija i od svih stanovnika da se rodiljne naknade povećaju, zašto se nije išlo od 1. travnja 2017., zašto tek od 1. travnja 2020. Odgovor je, trebalo je pripremiti prijedloge zakona, trebalo je pripremiti mjere, trebalo je osigurati sredstva. Pa činjenica je da novca u Hrvatskoj ima, da svake godine čujemo od ministra financija da bilježi suficit u državnom proračunu, evo nije smanjena ni naknada, nije smanjen ni PDV sa 25 na 23% kako je obećano, znači novca ima, samo se evo ne usmjerava u one mjere koje će doprinijeti da osiguramo kvalitetan život našim sugrađanima, da se odluče na ostanak u Hrvatskoj i da se odluče na povećanje svoje obitelji. Situacija je takva da spominju se još neslužbene brojke, negdje oko 300 tisuća iseljenih iz Hrvatske, a ključno je problem da u 491 jedinici lokalne samouprave u Hrvatskoj bilježi se negativni trend, znači više je umrlih nego rođenih, čak i u 6 gradova. I u 6 županija je većina, odnosno skoro sve jedinice lokalne samouprave bilježe takav trend. Znači, mi ne da smo zakasnili s ovim mjerama, to je trebalo raditi još prije 20 godina, slažem se s onima koji su to malo prije ovdje rekli, ali i ova Vlada tek od 1. travnja ove godine ide za povećanjem rodiljnih naknada za 1663 kune, što mi pozdravljamo. Međutim, treba istaknuti činjenicu da i dalje veliki broj naših sugrađana ima plaću veću od, što je dobro, veću plaću od 5654 kune i znači njima će ipak ova naknada za drugih 6 mjeseci biti manja od njihove plaće. Znači to je udar na njihov kućni standard i budžet i naš prijedlog iz HSS-a je bio u prvoj raspravi da zašto to nije išlo do 100% plaće. I svakako da treba razmisliti i o drugim mjerama i da to nije uloga samo ovog ministarstva, da treba osmisliti mjere kako sačuvati stanovništvo u svim našim krajevima, pogotovo u depriviranim područjima, u područjima koje su slabije naseljene i iz kojih ljudi više iseljavaju. A to je i Slavonija, i Baranja, i Srijem, i Lika, pa i Podravina, nažalost. I mi nemamo odgovor na to. Zašto? I dobro je da je Hrvatska, dok predsjedava EU, stavila u fokus i problem demografije i iseljavanja. Međutim, nisu sve članice EU u istoj poziciji. 18 država bilježi, članica EU, povećanje broja stanovništva i njima odgovara ovakvi trendovi ne samo iz Hrvatske nego i drugih država u okruženju. Međutim, tu je Hrvatska sa Bugarskom i još nekim zemljama u najlošijoj poziciji jer imamo najveću stopu iseljavanja i to se iseljavaju ne samo članovi obitelji nego cijele obitelji. To je najveći problem. I po nama iz HSS-a i po meni mi moramo osmisliti modele useljavanja u RH. Jer mi onaj bazen koji smo imali odakle dolaze stanovništvo u Hrvatsku iz Bosne i Hercegovine i drugih zemalja u okruženju, praktički nemamo iscrpljenje. Da, problem je radne snage, skinute su kvote za uvoz radne snage u Hrvatsku, ali već i tu nastaje problem da naši poslodavci moraju ići u zemlje dalekog istoka da bi imali s čim odraditi ovogodišnju turističku sezonu i građevinski sektor da bi mogao ispoštivati ugovorene rokove izgradnje. Nažalost, prekasno smo reagirali i preslabo. Ovo su mjere koje nisu dostatne da bi se zaustavili ti trendovi i naš prijedlog je iz HSS-a da se sve naknade za
obitelji za djecu povećaju. Znači ne samo ova rodiljna naknada nego i dječji doplatak, dar za dijete, onaj neoporezivi dio što ima pravo poslodavac isplatiti, zašto je on samo do 15. godine života djeteta, zašto ne bi bilo dokle god se dijete školuje i zašto ne omogućiti i veći iznos i to bi bila recimo jedna od mjera. Jer ovo što je više puta spominjano, da, pozdravili smo mi smanjenje PDV-a na dječju hranu, na pelene, na lijekove i neke druge stvari. Međutim, činjenica da je veći dio tih proizvoda u trgovačkim lancima ostao iste cijene. Znači, taj PDV se prelio trgovcima, nije došao obiteljima. Ono što je također jedan od većih problema u Hrvatskoj, to je rad na određeno vrijeme. Jer veliki broj naših mladih dobiva ugovore o radu na određeno vrijeme. Najveća stopa je u odnosu na europske članice upravo u Hrvatskoj, mladi koji rade na određeno vrijeme. I čovjek koji radi na određeno vrijeme niti može dobiti kreditnu karticu, niti može dići kredit, niti može kreditno zadužiti, kupiti automobil ili stan. A kako onda da planira obitelji i povećanje obitelji? Jednostavno to nije moguće i moraju se osmisliti modeli da se s poslodavcima, sa Hrvatskom gospodarskom komorom, Hrvatskom obrtničkom komorom osmisle modeli kako da se smanji taj udio rada na određeno vrijeme i da odmah mladi dobivaju posao na neodređeno vrijeme. To bi bila sigurno jedna od dobrih mjera koja bi pomogla da se mladi zapošljavaju i da onda mogu i planirati svoju obitelj. Spomenuto je ovdje više puta veliki broj vrtića koji se izgrađuje i dograđuje. To je svakako za pozdraviti. Međutim, sad nam se javlja problem da jedinice lokalne samouprave nemaju koga uposliti u tim vrtićima, jer mladih nema, kvalificirane radne snage nema i problem je financiranja vrtića. Većina jedinica lokalne samouprave, odnosno dobar dio njih, nema takove fiskalne kapacitete da može financirati uposlene i da mogu sufinancirati roditeljima cijenu vrtića i naš prijedlog iz HSS-a da taj dio financira država, pogotovo za ta područja koja su ispod prosjeka po brutodruštvenom proizvodu u Republici Hrvatskoj. I mislim da mi moramo konačno raditi različite socijalne modele i financijske modele koji će osačuvati život u tim depriviranim područjima. Ako je to mogla i znala još u ono vrijeme Marija Terezija, kako naseliti Slavoniju, Vojnu Krajinu i taj dio koji je bio prazan, onda mora i hrvatska vlada naći modele da se ljudi naseljavaju u ta prazna područja. Zašto ne bi država kupila, a ima u svakom selu 50-100 praznih kuća, zašto ne bi kupila putem APN-a ili neke druge agencije te nekretnine koje sad po sramotno niskim cijenama, jer nema kupaca, i dala mladim obiteljima koji se žele vratiti iz Zagreba, Rijeke, Varaždina u ruralna područja na korištenje 20 godina. Zašto ne bi država takvim mladim obiteljima radila određena porezna rasterećenja, oslobodila ih dijela poreza da mogu živjeti na tom području, a isto tako imao veliki broj naših iseljenika diljem svijeta koji bi možda i došli u Hrvatsku kad bi ponudili takve modele da im se da nekretnina i zemlja uvezana uz tu nekretninu da dođu živjeti u Hrvatskoj. Ima niz stvari koje je Hrvatska mogla napraviti i ova vlada je trebala kroz demografsku strategiju osmisliti takve modele. Nažalost, imamo samo ovakve pojedinačne mjere koje su dobro došle, ali nisu dovoljne da se zaustavi trend iseljavanja i nisu dovoljne da se da mladima šansa i ideja da ostanu živjeti na selima. I stalno se spominju uloga jedinica lokalne samouprave. Ja ovim putem javno čestitam svim načelnicima i gradonačelnicima koji su povećali naknade za svako novorođeno dijete, koji su uveli stipendiranje učenika u srednjim školama, stipendiranje studenata, koji su, evo sad neke jedinice lokalne samouprave daju sredstva za izgradnju prve nekretnine na svom području, daju povoljno građevinske dozvole, daju povoljno građevinsko zemljište, daju subvencije kroz oslobađanje od komunalnih naknada, ali to su limitirana sredstva jer općine i gradovi nisu svi jednakoj fiskalnog kapaciteta i jednake fiskalne mogućnosti. I opet pravimo razlike između regija i regije, koje su bogatije, naravno da mogu više izdvojiti. I treba načelnicima čestitati na tome. Pa evo sad, evo danas je lijep primjer izišao kako i regionalna samouprava može potaknuti rast gospodarstva na svom terenu, pogotovo očuvanje autohtonih pasmina. Krapinsko-zagorska županija daje do 25.000 kuna za
tov zagorskih purana. To su automatski omogućuje novim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima novi prihod i sigurnost za tu proizvodnju. Takvih modela se može osmisliti i u drugim regijama, a naravno da tu mora Ministarstvo poljoprivrede to koordinirati i sigurno da je kroz takove mjere gdje se čuvaju radna mjesta, gdje se diže standard naših građana i veća šansa da će se mladi odlučiti i na povećanje obitelji. Pa nemojmo dozvoliti da više može učiniti jedna županija, više vrijedi jedan puran nego novorođeno dijete u Hrvatskoj, jer evo, ovim putem su općine, gradovi i županije više učinili nego ova Vlada i sigurno da ova Vlada mora naći još i više kvalitetnih mjera, znači dići sve naknade i omogućiti da svako novorođeno dijete ima jednaku šansu u RH za kvalitetan život, sutra novo radno mjesto, plaću od koje može živjeti i naravno da bez takvih mjera mi nećemo zaustaviti ovaj trend iseljavanja i Hrvatska će nam ostati prazna. A ko će onda čuvati granice, ko će onda sutra ako bude potreba gasiti požar ili čuvati nasip od poplave, odnosno naselja od poplave uz nasip. Ako nam ta područja ostaju prazna, a ostaju nam prazna. I zato ozbiljno moramo ovom problemu pristupiti i konkretnijim mjerama, jednim sveobuhvatnim programom, ciljanim i to sa točnim rokovima, zaduženima i rješenje i provedba od danas, a ne od 1. travnja 2020, a moglo se i od 1. travnja 2017. Hvala lijepo.